Posjet ministara branitelja, obrane, zdravlja i turizma Predraga Matića, Ante Kotromanovića, Rajka Ostojića i Veljka Ostojića započeo je polaganjem vijenaca na Ovčari i memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata. Vijence je položilo izaslanstvo Vukovarsko-srijemske županije predvođeno županom Božom Galićem te izaslanstvo grada Vukovara na čelu s gradonačelnikom Željkom Saboom. Ministri su nakon toga razgovarali u Vukovarskoj gradskoj upravi s gradonačelnikom Saboom i županom Galićem, a potom na gradskom trgu održali konferenciju za novinare na kojoj je Matić najavio uvođenje novog odličja nazvanog po junaku Domovinskog rata Blagi Zadri i konzerviranje vodotornja, a Kotromanović obećao nastavak radova vojske na raščišćavanju ruševina. Veljko Ostojić rekao je da Vukovar ima veliki turistički potencijal uz Bog, Dubrovniku i Zagrebu, a Rajko Ostojić da je vukovarska bolnica izvrsno opremljena, ali nedostaje kvalificiranih specijalista. Ministri branitelja, obrane i zdravlja u gradskoj su vijećnici o aktualnim problemima razgovarali s predstavnicima braniteljskih udruga, a dio je tih predstavnika otišao prije početka sastanka nezadovoljan kašnjenjem ministara. Matić je izjavio da to pokazuje kako su neke braniteljske udruge ispolitizirane. Tijekom boravka u Vukovaru Predrag Matić, Ante Kotromanović i Rajko Ostojić posjetili su Vukovarsku bolnicu. Obišli su novoobnovljene bolničke odjele, muzej Vukovarske ratne bolnice te prostorije Županijskog centra za psihosocijalnu pomoć. Ravnateljica bolnice doktorica Vesna Bosanac održala im je prezentaciju Vukovarska bolnica jučer, danas i sutra. Ministar Ostojić izrazio je zadovoljstvo viđenim obnovom i osobljem bolnice te istaknuo kako se došao pokloniti Vukovarskoj bolnici jer je ona zbog svega pretrpljenog i ogromne pomoći koju je pružila ranjenima posebna, pa njezino znanje i potencijal treba iskoristiti cijela Slavonija. Dodao je kako će i dalje pomagati bolnici te subvencionirati školovanje medicinskog osoblja. Nakon što su posjetili Vukovarsku bolnicu, ministri branitelja, obrane i zdravlja Matić, Kotromanović i Ostojić posjetili su i vojarnu 204. brigade. U pratnji brigadira Petra Čavara i pukovnika Antuna Dugana obišli su cijelu vojarnu te memorijalni centar Domovinskog rata. Ministar Kotromanović je izjavio kako ovakav memorijalni centar treba Vukovaru i Hrvatskoj, te da će Ministarstvo obrane ulagati sredstva kako bi se sjećanje na rat i bitku za Vukovar održalo. I ministar branitelja Predrag Matić ističe kako je njegovo ministarstvo spremno uložiti sredstva u nove projekte kako bi se ovdje mogli održati satovi povijesti za učenike iz cijele Hrvatske. U okviru posjete našoj županiji ministar turizma Veljko Ostojić obišao je Eko-etno centar Dico i upoznao se s aktivnostima koje tamo trenutno provodi turistička zajednica grada Vukovara, a riječ je o radionicama starih zanata financiranima iz predpristupnih fondova Europske unije u projektu prekogranične suradnje s vojvođanskim Bačkim Petrovcem. Također ministar je susreo i vukovarske lokalne turističke gospodarstvenike s kojima je razgovarao o turističkoj ponudi Vukovara kao i o problemima koji pogađaju ovu djelatnost na našem području. Ministar je obišao i arheološki park Vučedol te zgradu Muzeja vučedolske kulture u izgradnji kako bi se upoznao s tijekom radova kao i sadržajima koji će se ovdje nuditi turistima. Posjet Vukovaru ministri su završili paljenjem svijeća kod spomen obilježja na Trpinjskoj cesti.